Po vašem mišljenju, koja je nekakva najbolja sedmorka ili barem nekakav tako manji broj, elitna skupina Pa ja mislim, evo, probat ću složiti neku sedmorku koja, ne sedmorku, nego nekakvih 14 igrača koji evo, za svaku poziciju po dva, evo, ovako. Dakle, lijevo krilo, Patrik Čavar iz one generacije i za mene uvjerljivo najbolje lijevo krilo na svijetu svih vremena. A vjerujem i za sve ostale, mislim, to je čudo igrač. Evo, drugog bi stavio Štrleka. Eto. Ako bude iz ove generacije, koja čak nije ni moja generacija, ova druga, nego ova zadnja. Lijevi vanjski, tu bi bio Blaženko Lacković i pokojni Istok Puc. Srednji vanjski, Ivano Balić i Domagoj Dumnjak, kako ga mogu staviti na sredinu, jer on može svugdje. Dakle, Ivano Balić, Domagoj Dumnjak, desni vanjski, pokojni Saračević. Pero Metličić, naravno. Desno krilo, Irfan Smajlagić, Mirza Džomba. Pa i Čupić je tu, mislim, teško je to. Pivoti, to je isto teško. Evo. To je strašno teško. Evo, ja ću staviti pivoti Vori. Biće sretan Vori. A ne znam, Sulić, evo. Evo, Vori Sulić i na golu Peribonio i Matošević. Evo. E, nećete sebe staviti. Pa nije u redu da sebe stavite. Pa dobro, nismo vam ni zabranili. To, ako će me neko drugi staviti, ok. Već jesu. Ali Peribonio i Matošević.